Dobra osoba Autor Svetislav Petrović Ako ti misliš da si dobra osoba, zašto ti je potrebno da i drugi isto misle o tebi? Opet imam jednu nedoumisu, ali i pravo pitanje za sve. Svako za sebe misli da je dobar, neki čak i da su najbolji i da im nema ravnima. Bilo da govorimo o dobroti ili da pričamo o znanju, isto tako važi i za pamet, znanje ili ljepotu. To se može posmatrati u svim segmentima ljudskog društva. Svi sebe stavljaju na vrh, na pijadestal, ispred svih drugih. Svi drugi jesu dobri, ali ne toliko kao ja. Tako većina misli, ali pitanje je zašto vam je potrebna potvrda da jeste najbolji. Ako je potrebna potvrda, onda nema više sigurnosti u prethodnoj izjavi. Ako vam neko ne povlađuje i ne uvlači vam se, onda on nije dobar prijatelj. Čim neko ne hrani vaš ego, počinje oštra reakcija. Još kada je kritika u pitanju, onda tek nastaje problem. Onda nastaje automatski agresija na te drznike koji eto su se usudili da kažu otvoreno svoje mišljenje. Kako ih nije sramota da ne vide ko sam ja. Oni ne vide i ne znaju da cijene moju vrijednost. Oni ograničeni i glupi, bezdušni ljudi. Tako reaguje većina na kritike. Malo ko će da stane na loptu, da razmisli o riječima koje su im upućene i da prispita sebe i svoj stav, svoj mišljenje ili postupke. Tačno je da ima zlonamjernih komentara ili kritika, ali i njih treba prihvatiti sa mirom i razmisliti šta je to što je baš tu osobu pogodilo u tim riječima. Reaguje se samo onda kada čovjek prepozna svoje greške i svoje postupke, samo tada nastupa reakcija. Ako nema prepoznavanja, nema reagovanja, sve se svodi opet samo na jednu ličnost, na onu unutarnju svakog čovjeka u njemu, nije problem spoljni uticaj nego prepoznavanje sebe, problem je u otkrivanju te slabosti i što to vide i drugi, a oni misle da su uspjeli da sakriju od sebe, pa su se varali da mogu da sakriju i od drugih. Normalno glavni problem je ego i um, zbog svoje umišljenosti i predsjednjivanja svojih vrijednosti, većina svih problema nastaje baš iz tog razloga. Laskanje i povlađivanje odgovara svakom velikom egu. Takvi su obično svi vladari, ali i osobe oko njih su samo uvlakači i poltroni. Tako na prvi pogled se može shvatiti kakva je ko osoba. Ako je blizu vrha, po političkoj liniji ili u rukovodećem kadru, odma se može ocijeniti karakter. Da su otvoreni i da uvijek kažu sve što misle, ne bi bili blizu rukovodećeg kadra. Takve odma svi odbacuju od sebe i sklanjaju. Niko ne želi blizu sebe kritičare. Niko ne želi da ima osobe koje znaju da misle svojom glavom i koji će to reći otvoreno. Niko ne želi da im neko koji je niži od njih po funkciji govori da griješe i da nisu u pravu, jer su obično egoistične osobe uvijek na vrhu. Jer su se uvlačenjem i poltromstvom dočepali vrha, zato i misle da su nešto više, ne shvatajući na koji način su dospjeli do tog položaja. Zato svako treba da upozna sebe kakav je stvarno. Ali da se vratimo osnovnoj temi, kome je potrebna potvrda drugih da su dobri, Potrebna je onima koji su nesigurni u sebe, onima koji imaju ogroma nego. Potrebna je skoro svima koji su svoj život podredili tuđem mišljenju, onima koji nemaju svoje ja i koji nisu u stanju da pravilno procijene ni sebe, a ni druge. To su većinom ljudi koji žive u velikom umišljanju iluziji da su nešto više. Nestabilni, lošeg karaktera, ali prznice i osvetoljubivi. Nikada neće priznati svoje greške i ne prihvateju svoju odgovornost za bilo šta, da su oni naravno uradili. To su uvijek drugi uradili, a oni su dobri ili samo nevine žrtve. Nažalost, takvih je strahovito mnogo i možemo slobodno podijeliti ljude na dvije grupe ljudi. Prvi su ovi ljudi koji žive u mišljenju sami sebe i traže stalnu potvrdu svojih vrijednosti. Drugu grupu poltroni i uvlakače. Postoji i vrlo mali broj ljudi koji su nepokolebljivi u svojim stavovima. Oni su sigurni u sebe i svoje znanje i iskrenost. Takvi ljudi nisu omiljeni kod drugih zbog istine koju svima kažu u oči. Ne voli ih ni vlas, ni bilo koji rukovodioc. Ne voli ih čak ni komšiluk, ni njihova rodbina. Ali to su ljudi koji stoje na obje noge na zemlji. Znaju ko su i koliko vrijede. Njima je čak i neprijatno kada im se neko uliziva i kada ih mnogo hvali. To su ljudi koji su baš samo to što jesu, ljudi. Ima ih svuda, od neobrazovanih do fakultetski obrazovanih i doktora, ali oni nisu rukovodioci nigdje, jedino ih većinom drže zbog znanja ili mudrosti, ali i sklanjaju dalje od sebe jer prenose najopasniju bolest za svaki rukovodeći kadar, a to je istina u svemu. Svako može sam za sebe otkriti u koju grupu spada, ali samo ako je iskren prema sebi i ne laže i zabarava sebe druge može, ali tu se brzo i otkrije. Stalno govorim da svako treba da upozna najprije sebe, to je prvi korak ka prihvatanju sebe i puđenju. Od vas sve zavisi, prije nego neko skoči sada na meni i ovaj tekst, neka dobro razmisli šta ga je pogodilo u njemu. Koja istina se otkriva o njegovom karakteru koju ta osoba ne želi da vidi? Ja ne poznajem nikoga lično i ne pišem ni protiv koga, Svako ko se prepozna, treba da vidi koji je to komadić u njegovoj cipeli koji ga žulja, a on se pak pravi da ga nema. Opet je samo greška svake osobe koja ne želi da se vidi kakva je stvarno. Tekstovi Škole života kao i knjigu uputstvo za život poručite putem facebook profila Svetislav Petrović. Obrada treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!